singrlice i Sudar Percussion objavili singl Čula jesam da se dragi ženi. Predstavljamo najveće ovogodišnje tamburaško izdanje Šokačka rapsodija. Zbrda dola festival ovoga vikenda u Bjelovaru. Tužan rođendan bez Jurice Popovića. Posthumno objavljen spot za pjesmu Cijeli život u jednu suzu stane. Elma Burnić predstavlja singl Leptirić. Stotinu tamburaških virtuoza uz pratnju istaknutih gostiju ove su godine priredili još jednu šokačku rapsodiju u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Cijeli koncert je snimljen, a Croatia Records predstavlja to izdanje na dvostrukom CD-u i Blu-rayu. 2006. godine počele su šokačke rapsodije i evo veseli me da je izdanje ovogodišnjeg koncerta bilo baš u izdanju Croatia Recordsa, da smo dobili i dva CD-a i DVD. I zaista to pokazuje brigu kuće za vrhunsku tamburašku glazbu. Virtuozi na tamburama, Krunoslav Dražić, Dominik Milošević, Luka Jurišić i mnogi drugi, pokazali su da tambura kao naš tradicionalni instrument ne poznaje glazbene granice. Mi evo pokušavamo na tako jedinstven način ili jedinstvenim orkestrom koji još uvijek svira, koji okuplja najbolje tamburaše, glazbeno obrazovane tamburaše, promovirati i takvu vrhunsku glazbu. Iako je to dobilo mjesto na izdanjima Croatia Recordsa, mi smo jako zadovoljni i sretni.
Od poznatih solista nastupili su Marija Vidović, David Oštrek, Željko Lončarević, a kao gost iznenađenja na pozornicu se popeo Željko Bebek. Matej Meštrović, cijenjeni pijanist i skladatelj, predstavio je praizvedbu skladbe Šokačka rapsodija. Tamo su zaista mnogi tamburaši iz velikog dijela Hrvatske, jel? A od zanimljivosti bi možda izdvojio praizvedbu koncertne skladbe Mateja Meštrovića Šokačka rapsodija. Evo, to je 10 minuta skladba za tamburaše i klavir, ali tu smo imali goste od Željka Bebeka, tu smo imali Davida Oštreka, Mariju Vidović, tako da ima jako lijepih i zanimljivih stvari, ima solo dionica, baš mislim da će biti za one sve ljubitelje tamburaške glazbe, da će biti zanimljivo to. Pravi ljubitelji tamburaške glazbe na ovom će albumu pronaći jedinstveni glazbeni fenomen koji nas, osim u domovini, uspješno predstavlja diljem svijeta. Bjelovar od 27. do 29. rujna postaje središte rock kulture u Hrvatskoj, zahvaljujući drugom izdanju Zbrda dola festivala. Suprotno nazivu, festivalski program je itekako pomno posložen, a uz koncerte poznatih glazbenih imena važan su dio i nastupi šire nepoznatih, ali sjajnih demo bendova. Bjelovar slovi kao grad sa najviše kafića po stanovniku, ali čini mi se, meni se barem čini kad prođem po nekom centru, da nemamo baš neki širok raspon glazbenih žanrova, a imamo dosta mladih bendova koji bi željeli se time baviti i nemaju prostora. I neki cilj je zapravo pružiti svima koji se žele baviti nekim kreativnim poslom koji vole, pa tako i glazbenicima, da imaju neko mjesto za to. A i sigurno ovaj festival će značiti neku odskočnu dasku za njih. A u svakom od njih barem je jedan Bjelovarčanin. Upravo je za domaće bendove rezervirana nedjelja 29. rujna. Tada će nastupiti Few, Hotel Corso i Peter Punk, dok će u subotu zasvirati Kranks, TVI i Atheist Rap. Prvog festivalskog dana pozornicu će preuzeti Morrison Hotel, Septika, Zoster i Karabin. Sve će biti upotpunjeno i popratnim programom. Tako da smo mi zapravo ove godine proširili festival na više aktivnosti zabavnih. Znači, imamo Games in Grass, Back to the Childhood, imamo puno izlagača. Mislim, sve je nešto povezano sa tim rock žanrom. Tako da zapravo nam aktivnosti počinju u 4 sata popodne. Ne propustite sate vrhunske glazbe i sjajne atmosfere. Ja onda pozivam svi koji su u prilici da dođu u Bjelovar ovaj vikend 27. 8. i 9. rujna i da se super zabave s nama na našem Zbrda zdola. Jurica Popović danas bi proslavio svoj 66. rođendan. Napustio nas je 28. prosinca 2023. no njegova glazba i dalje pronalazi put do publike. Njegova životna partnerica Matija Vujica upravo je njegov rođendan odabrala za predstavljanje pjesme Cijeli život u jednu suzu stane. Napisao je i snimio Jurica za svoj posljednji album Preslagivanje.
glavu i mali cvijet što gleda me kroz travu i najdraže moje što mi daje snagu s kojom mogu na svaku barikadu. Je li to na mene došao red, je li to neki utamani svijet, ne znam i nije sada bitno, ništa mi više, ništa nije hitno. Krade, smješim se djeci, gledam što rade, sunce nas grije, sretni smo danas, oblak tek neki, crta se za nas, kitnjaste krošnje, u naručju neba pjevaju ptice, što nam još treba, livadom trče i repom mašu slatki psi. Nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, leptirić u kosi. Nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi. Leptirić u kosi. Kraj ulice svake mirisne ruže, s parkove skrate tramvaji kruže i svi se bažure, odlaze nekud kao što pčele skupljaju pelud. Daj se nasmiješi, srce otvori, zapjevaj samo, glavu odmori, puno je stvari lijepih uz tebe, pogledaj. Nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, leptirić u kosi. Nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, leptirić u kosi. Thank you.
kosi, nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, nek me nosi leptirić u kosi, leptirić u kosi.